Nikada do sada na izbornim skupštinama Županijskog nogometnog saveza nije došla tako jaka delegacija iz Hrvatskog nogometnog saveza, u kojoj su uz predsjednika Davora Šukera bili izvršni dopredsjednik Damir Vrbanović, pa tehnički direktor Romeo Jozak, savjetnik Zorislav Srebrić, te dobar dio članova izvršnog odbora. Izvješće o radu podnio je dosadašnji predsjednik Dubravko Galović, ali to izvješće nije bilo, kako je rekao, klasično i suhoparno, već moderno i malo drugačije. Naime, odlučio se svoje izvješće prezentirati filmom u dužini od 15 minuta, u kojem je obuhvaćen cijeli rad Saveza u protekle 4 godine. Podsjetimo da je Galović izabran na izvanrednoj skupštini 27. listopada 2011. godine. Kako je bio jedini kandidat, prema očekivanju je dobio veliku većinu glasova, odnosno novi mandat na funkciji predsjednika Županijskog nogometnog saveza u trajanju od 4 godine. Vjerujući da ćemo u ovom narednom mandatu pokazati i pomoći svima na razini Brodsko-posavske županije da naš nogomet Brodsko-posavske županije dignemo na čim je moguće višu nogometnu razinu, jel da, i kvalitete i uspjeha uopće na svim razinama natjecanja. I da u vrlo brzoj budućnosti uz pomoć Hrvatskog nogometnog saveza kao krovne organizacije ubrzo imamo puno kvalitetnu i bolju infrastrukturu na području našeg grada, županije, i vjerujem samim tim da ćemo osigurati bolje rezultate, izgraditi daleko bolje momčadi u svim našim klubovima. Još jednom hvala svima na podršci i vjerujem još bolje rezultate u narednom mandatu. Drago mi je da Brodsko-posavska županija je izabrala starog novog predsjednika. Želim mu svu sreću, želim svim novo izabranim članovima izvršnog odbora. Eto, maksimalno će podršku imati iz Hrvatskog nogometnog saveza. U dosadašnjim mandatima na funkcijama predsjednika Galović i Šukar dobro surađuju, te je krovna nogometna organizacija do sada i financijski pomagala klubove koji su članovi prve županijske nogometne lige. Upravo je financijski dio za budućnost nogometa u Brodsko-posavskoj županiji istaknuo prvi čovjek nogometa u Hrvatskoj. Znamo da je teška ekonomska situacija, ali vjerujemo da će županija dati kao i u budućnosti puno igrača kao što su Ivica Olić i naš Manđo, i nadam se da će biti i dobrih reprezentativki u ženskom nogometu, da će biti futsala, da će biti malog nogometa i da ćemo ispuniti svi taj program koji volimo, a to je da smo vikenda na nogometu i da 200.000 ljudi trenira, radi svakog vikenda i da je to ona jedna velika moć hrvatskog nogometa i da moramo biti jedinstveni. Hvala na maksimalnoj potpori. Hrvatski nogometni savez nikad se neće umoriti pomagati bazi. Do sada je Županijski savez, osim redovnih liga, pokrenuo i Županijsku futsal ligu, koja igra svoju drugu sezonu, dok je održan i futsal kup. Malo nogometni klub Brod 035 Simplex je hrvatski prvoligaš u futsalu, dok je Viktorija hrvatski prvoligaš među ženama. Osim toga, želja predsjednika Županijskog nogometnog saveza Dubravka Galovića je pokrenuti ligu veterana, koja se igrala do prije nekoliko godina, a sada je u statusu mirovanja. Mi radimo na inicijativi razvoja veteranskog nogometa, ali čuli ste da su problemi, znači, u samim klubovi koji nemaju dovoljno sredstava kako bi ta liga opstala uz angažman najstarijih, ako mogu reći, nogometaša na području županije. Vjerujem, evo, da ćemo i tu zadaću realizirati i da ćemo imati još te dodatne aktivnosti u sklopu saveza, kojih uistinu, evo, večeras ste vidjeli prezentacija, da je uistinu široka. Čestitke odmah mom kolegi i prijatelju Dubravku na reizboru, na četvrogodišnjem novom mandatu. Ja sam za Hajduka, neko je za drugi za Dinamo, ali to nije važno kad se raspravlja o budućnosti hrvatskog nogometa, o njegovoj sadašnjosti. Malo prije smo ovdje čuli, budućnost hrvatskog nogometa nisu, moramo, bez obzira neko to krivo ne shvati, nisu Dinamo i Hajduk, jer oni uvijek živiti, najpopularniji su klubovi, budućnost su i rad sa malim klubovima na županijskom nivou i sa mlađim uzrasnim kategorijama. Ako to zapustimo i ako tu samo napravimo jedan vakuum od godinu, dvije dana, nećemo to više moći nadoknaditi. Uz Dubravka Galovića su i tri dopredsjednika, a to su Damir Japunđić, Slavko Milković i Miroslav Maričić. Izvršni odbor ima 11 članova, među kojima je 11 novih imena, a tako je i u skupštini, koja broji 39 članova. Od sljedećeg tjedna HNS kreće u dubinsku analizu hrvatskog nogometa, te će obići sve županijske saveze u Hrvatskoj. Nakon mjesec dana analize po cijeloj Republici donesemo neke zaključke i nakon toga onda pripisati neku terapiju, neke aktivnosti koje će poboljšati naš nogomet. Slavonski Brod kao regija koja možda nije
centar, bi se reklo, na neki način. Međutim, jako nam je strateški bitna, Marsonija nam je bitna, jako nam je drago da su nam djeca, stariji pioniri i kadeti u prvoj ligi. Vesele nas uspjesi ženskih nogometnih klubova, malo nogometnih klubova. Prema tome, to je jednostavna analiza koja nam potrebna. Kako vodimo danas razgovor u Slavonskom Brodu, to nam je bitno i u svim ostalim manjim sredinama. I evo, s te strane pozivam naravno i lokalnu zajednicu i ostale ljude koji su iz nogometa da nam se pridruže u tome. Izdvojimo još da će se financijsko izvješće Županijskog nogometnog saveza usvojiti naknadno dok prođe kroz proceduru, te će i statut saveza doživjeti promjene. Predsjednik nadzornog odbora postao je Mato Kokanović, a članovi su još Josip Polić i Miroslav Jelčić.